Ono što ćemo u današnjoj temi pričati biti će glavni simptomi nedostatka vitamina B12 u vašem organizmu. I mi kada govorimo o samome vitaminu B12, on jedan je od onih ključnih vitamina koji ima ulogu u proizvodnji nečega što se naziva crvene krvne stanice za normalno funkcioniranje našeg DNA i ima jako bitnu ulogu u nečemu što mi zovemo normalno funkcioniranje samog živčanog sustava. B12, on ako nedostaje u vašem organizmu, on će se najčešće manifestirati sa sljedećim karakterističnim simptomima. Ono što ćete prvo vjerojatno moći osjetiti je da imate blijedu ili žučkastu kožu. Osobe sa nedostatkom vitamina B2 često izgledaju blijedo, imaju blagu žutu nijansu na koži i bjeloočnicama. I puno puta određeno stanje se čak može poistovjetiti sa nekakvom žuticom. To se događa radi toga što upravo vaš onaj bitan vitamin B12 u vašem organizmu normalno ne funkcionira i vaša proizvodnja, rekli smo, onih crvenih krvnih stanica u vašem tijelu je značajno narušena i posljedica svega toga vi itekako možete imati, rekli smo, problema sa blijedom i žučkastom kožom. Dalje što će se, dakle, karakteristično, kada osobe imaju problema sa vitaminom B12, imat ćete značajnu količinu, dakle, slabosti i generalnog umora u vašem organizmu. Ono što je, možemo reći, tijelo nema dovoljno vitamina B12 zato što nema dovoljno stvaranja crvenih krvnih stanica. A te crvene krvne stanice su apsolutno prioritet svima nama u prenosu, dakle, kisika do naših tkiva u našemu tijelu. I kao rezultat toga, vaš organizam nema dovoljnu količinu kisika, dakle, normalno kisik normalno ne cirkulira, dakle, putem našeg samog sustava, ljudi se osjećaju generalno odmah puno slabije, puno umornije i to je jedan od karakterističnih simptoma upravo nedostatka vitamina B12. Dalje što ćemo reći, vitamin B12 itekako ima ulogu u našem živčanom sustavu, i mi kada govorimo, dakle, o normalnoj funkciji naših živaca, ljudi u smislu nedostatka vitamina B12 puno puta će u tijelu imati onaj osjećaj žarenja, peckanja, trnjenja koji će ići kroz određene dijelova njihovog organizma. I rekli smo, jedno bitni, dakle, razlog, dakle, zašto taj vitamin B12 djeluje na same živce je upravo onaj dio samog omotača koji se naziva mijelinska opna u našem, dakle, tijelu. I generalno ovi vitamini B skupine, govorimo onda i o vitaminu B12, ima ključnu ulogu u pravilnom funkcioniranju same mijelinske opne u živcima i kada njega nema, rekli smo, žarenje, peckanje, trnjenje, sjevajuće senzacije u vašem tijelu mogu biti karakterističan prikaz nedostatka vitamina B12. Dalje što će se dogoditi, ljudi itekako imaju problema u pokretljivosti i kretanju, jer rekli smo puno puta upravo nedostatak vitamina B12 uzrokovat će još veću ukočenost u vašim zglobovima i generalno ovdje se najviše referiramo na one osobe koje su starije životne dobi i koje vjerojatno imaju nekakve probleme sa zglobovima u smislu artritisa, artroza, teške pokretljivosti i još ako vam fali ovaj vitamin B12, vama će situacija se definitivno pogoršavati. Dakle, poremećaj pokretanja mobilnosti, dakle, pojačavaju se uslijed nedostatka vitamina B12. Dalje što ćemo reći, definitivno možete imati određene čireve u ustima, upaljeni jezik. Mi kada govorimo o ovim vrstama problema, ljudi itekako, dakle, mogu imati problema, dakle, i sa samom usnom šupljinom, specijalno sa jezikom i određenim vrstama, dakle, oboljenja unutar usne šupljine. Isto je karakterističan simptom, dakle, nedostatka vitamina B12. Nedostatak vitamina B12 može utjecati na vas da otežano dišete i da imate čak probleme sa vrtoglavicom. Ono što djelujemo, kisik, rekli smo, ne dostiže u naš organizam onako kao što bi trebalo i ljudi puno puta, rekli smo, posljedice svega toga imaju, dakle, problema i sa dahom i sa vrtoglavicom i opet to ima vezano je, dakle, sa ovim crvenim krvnim stanicama i nedostatkom kisika u našem tijelu i našem organizmu. I još jedan simptom koji se može javiti kod nedostatka vitamina B12 su
poremećaj, dakle, vida. Jedan od simptoma je zamagljeni poremećen vid. Puno puta nedostatak vitamina B12 rezultira oštećenjem, dakle, samog, dakle, ovih očnih živaca u samome oku i posljedica svega toga vi možete imati, dakle, moguće da imate nedostatak samoga vitamina B12 i vitamin B12, kada ga nemate, on moguće da značajno utječe i na promjene raspoloženja, dakle, na dnevnoj bazi. Upravo ono što će se događati, osobe mogu da puno puta biti depresivni, čak problemi sa samom demencijom itekako mogu biti, dakle, karakteristični za nedostatak vitamina B12. Nagle promjene raspoloženja, neki smo specijalno depresija i demencija, mogu biti i vrlo rijedak simptom nedostatka vitamina B12 može biti jako visoka temperatura. Međutim, sve ono što smo prije nabrojali vama će ukazivati da vi imate nedostatak vitamina B12. Za pravilno postavljanje dijagnoze ovoga problema najbolje je odraditi krvne dijagnostičke pretrage, možete utvrditi točno što je i da onda možete aktivno uzimati sami vitamin B12 za normalno funkcioniranje vašeg tijela. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanjem. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji me dosta bolesti, dosta mi je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje već čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mari Lab Centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 91 79 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili WhatsAppom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige se dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni lijekovi, prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sami slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijeloga svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja vam u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.